Hej svima, dobrodošli na moj kanal i danas ću vam pokazati moju LPS kolekciju. Prvi LPS jeste ova moja najdraža maca. Ona ima LPS znak i veoma je slatka. Idući LPS jest ova mačka. Ona je također prelijepa. Zrasko od ove sive ona nema LPS znak, ali ima rupicu. Zatim imam ovu macu koja je pre cute. Ona ima Magnet. Ona imam ovu macu iz McDonald'sa. Ona je došla sa posoljem. I ne znam koja je ova vrsta mačke. Ova cijanska. Nisam baš sigurna. To mi napišite u komentarima. Da i ona mi je veoma draga. I da to su moje sve LPS mačke. A za psi. Prvi pas i moj najdraži lik iz LPS crtača je Zoe Trend. Ona mi je prosto prelijepa i da... Najdraži mi je LPS u kolekciji. Ona je također iz McDonaldsa i isto je imala postolje. Idući LPS pas jeste ovaj, mislim da je koker, nisam pa sigurna. Ali znam da je ovaj pas jako rijedak i da svi traži ovakve pse, ali ona mi baš i nije nešto tako predivno i ima magnet. Ali slatka je, imam još ovakvog. Dakle, oni su isto kokeri, samo što je muškarac. I ovo mi neko malo slađi od nje, ali ipak stvarno ih volim. Ok, uh, zašto se obaraš? Zatim imam ovog LPS-a, mislim psa. Da, on nekako izgleda kao da je star, nisam pa sigurna, ali uglavnom ima magnet i veoma je sladak, šta reći za njega. Ok, onda imam ovog uh, Huskija, on je iz Papi kluba, da li ima rupu. Da, on mi je tako sladak, inače ja jako volim Huskije i Vukove, tako da... E, tako sam ja e, jako prezadovoljna što imam ovog psa, e, za, zato jer ja sam preluda za vaskima i za vukovima i za uglavnom dosta priče. Idemo dalje. Onda imam ovog iz papi kluba. Ne znam šta bi ovo trebalo biti. Bulldog, I don't know. Uglavnom, i ona ima rupicu. Gore ima ovaj cvjetić. Da, jako je, ne znam, lijepa. Idući, jeste ovaj pas, ne znam koja je ovo rasa, iskreno valjda ne znam, e, nisam baš sigurna, nisam ni to pretraživala, on ima LPS znak, malo posjeća na Chihuahua, znam ta, da to nije, ali to je radi lijepa, tako nelogično od mene. Dobro, stavit ću ga tu, onda imam ovog fake lps -a. to je pudlica, bar sam u to sigurna, i rušća se boje, imam u mašnicu i da... Cute je, što reći za nju. Onda imam ovog psića. Ja sam dobila u LPS kesici i vema je slatka. E, ima ovu kosku i možete skinuti. Također uz nju se dobije ovakada. Evo vidite, tako je slatko. Ja, to su moji svi LPS psi. A sada ostale životinje. Dobro. Sad tu imamo ovog zeca koji je ružičast. On ima LPS znak i veoma, veoma je cute. Onda imamo ovog LPS zeca. On je iz McDonald'sa. Isto imamo postolje. Da, on ima kao uh, neku mašnicu kao uh, bombon, Da, zašto? A, ah, samo padaš! I da, sorry zbog ovoga, zatim imamo Milku, također je iz McDonald'sa, ona je majmunica, ima ovu slatku plavu suknicu i veoma je slatka. Yay! Onda imam Pandu Lingu i ona je također iz McDonald'sa. Onda ovog LPS rakuna, on ima LPS znak. Onda ovu velku peper iz McDonald'sa od oh, ovog raka, miša, ima LP znak, ovu ptičicu i ovu ptičicu. Imam ovog fake rakuna, malog, i ovog fake leptira. Imam ovu Penny i ovu Miku. I to je moja sva LPS kolekcija. Da, nije baš toliko puno, ali kaj ćete. Vi se, like, subscribe i vidimo sličnim videu da izazove ću uskoro raditi. Tako da, čao ljudi!